Dobar vam dan, lijepi pozdrav svima, moje ime je Tomislav Rebanic i dobrodošli na moj YouTube kanal. Pa krenimo. Eto, dobro, došli mi opet natrag. Današnju temu posvetit ću tome kako je uopće došlo do ideje proizvodnje parfema u Hrvatskoj i kako sam se uopće počeo baviti sa time. Jedna opuštena tema, mislim da ste možda čak i mogli pročitati određene članke, odnosno sve i svašta. Bilo je toga po medijima, ali eto konačno da čujete i od mene direktno, pa da vam objasnim kako je vaš Tomek zapravo se odlučio početi baviti proizvodnjom parfema. Eto, pa sama ideja rodila se negdje prije, kada sam imao nekih 25 godina. Naime, prije toga sam bio u financijskom sektoru i došao sam do nekakve faze u životu gdje smo gledali zajedno sa mojom obitelji čime da se bavimo, a da bude dugoročno, dakle nešto što će se razvijati generacijama. U ono vrijeme, dakle to je bilo sad već davno, sada danas je 2021. Nije bilo baš nešto od ponuda, međutim došli smo na jednu zanimljivu ideju, a to je zašto mi ne bismo uložili u jednu franšizu tadašnja koja je bila u ponudi, a ticala se parfemske industrije i parfema. Moram priznati da nakon sastanka kojeg smo odradili u Zagrebu, sjećam se točno da smo majka i ja vozili se doma u Čakovec i sjednemo mi u Novom Marofu na kavi. To vam je bio ugovor ovakav za kupovinu master franšiza za Hrvatsku i za regiju. Hrvatska onda još nije bila u Europskoj uniji, tako da su bile drugačiji zakoni i pravila. I bili smo toliko razočarani da je to nevjerojatno bilo. Dakle, to su bila ogromna ulaganja u sve skupa, a zapravo ništa nije tvoje jer se radilo o franšizi i uvjeti nam se baš nisu sviđali. Međutim, moram priznat da je moja majka ta koja me pitala u jednom određenom trenutku na toj kavi: pa dobro Tomica, zašto mi ne bismo počeli proizvoditi parfeme? Dakle, iskreno da vam kažem, moj odgovor na to je bio da, right. Mislim na koji način se to uopće radi, kako krenuti u sve to skupa, pa nije to samo tako jednostavno. I tu je nekakva naša priča oko parfema i parfemske industrije završila. Međutim, pošto vam se meni sve u životu otprilike, moram biti iskren, i puno toga mi se samo posložilo i taj moj cijeli životni put, dogodilo se to da sam 3 mjeseca otprilike nakon tog našeg sastanka u Zagrebu završio na jednoj konferenciji u Puli. Dakle, zvao me prijatelj na konferenciju u Pulu, on je imao tamo nekakvu stručnu konferenciju, ja sam bio slobodan taj vikend, otišao sam sa njime i u liftu, pazite sad ovo, dakle ovo vam je istina, dakle u liftu sam vam upoznao jednu osobu koja je izvan Hrvatske, koja živi izvan Hrvatske i s kojom sam se toliko nevjerojatno skompao, odnosno kliknuo, da smo mi tu večer završili na kavi i pričali smo upravo o našem poslu. Dakle, što radim ja, čime se bavi ona i tako dalje. I nevjerojatna stvar je da mi je ona upravo rekla čime se bavi, a ona vam je bila jedna od distributera sirovina, kozmetičkih sirovina, u što spadaju parfemske sirovine za bivšu Jugoslaviju. Za bivše područje, dakle, kompletno ex-Ju. I mene vam je to nekako zainteresiralo zbog toga jer sam upravo prije nekoliko mjeseci imao sastanak gdje sam želio kupiti master franšizu za Hrvatsku i za regiju. I nevjerojatna stvar je da smo tu večer, kada smo završili na kavi, jednostavno toliko kliknuli
da se meni taj cijeli svijet oko parfema, ali kreiranja parfema i proizvodnje parfema nevjerojatno svidio. Naravno, mi smo ostali u kontaktu, sljedeći dan smo još popili kavicu 2-3 i ostali smo u kontaktu, pošto je ta osoba bila izvan Hrvatske, ostali smo dakle u kontaktu, čuli smo se cijelo vrijeme, da bi nakon nekakvih mjesec i pol dana otprilike se ja javio njoj i rekao je, čuj, gledaj ovako, ja sam malo razmišljao, razgovarao sam sa svojima, ja bih želio to pokrenuti u Hrvatskoj. Dakle, ja bih se želio početi baviti proizvodnjom parfema, jer smo prije određenog vremena upravo pričali i na tu temu. Da li mi ikako možeš pomoći u tome? Doživotno sam joj zahvalan zbog toga jer je to osoba koja me toliko prihvatila, koja mi je bila mentor u samim mojim počecima, koja me povezala apsolutno sa svim dobavljačima sirovina, pokazala nam je točno kako, na koji način se proizvode parfemi u Europskoj uniji, kako na koji način doći do klijenata. Dakle, baš jedan pravi mentor u pravom smislu te riječi. Tako da evo, sretan sam i do neba sam zahvalan toj osobi što mi je zapravo sve to omogućila, pokazala i uvela me u kompletnu parfemsku industriju. Na samom početku, pošto je bilo najlakše, radili smo sa gotovim esencijama i proizveli smo gotove, dakle, parfeme koji su bili od gotovih parfemske esencije. Međutim, nekako nakon otprilike godinu i pol dana me to više nije toliko zadovoljavalo kao osobu, jer se sve zapravo pretvorilo u biznis. Dakle, proizvodnja, prodaja, plasman na tržište i to je bilo to. Dakle, nije bilo tu nekakvog onog umjetničkog dijela. Međutim, nekako sam se počeo raspitivati i oko škola i kako završiti školu za parfumera i kako zapravo kako izgledaju ti tečajevi gdje mogu graditi parfem od početka, dakle recepturu od nule pa do nekakvog finalnog proizvoda. I tu su krenula, dakle, moja školovanja, moje otprilike škole i sve ono što sam napravio. I mislim da je trebalo puno godina proći da bi mogao samostalno izraditi određenu recepturu. Mi smo krenuli prvo iz Hrvatske, dakle u Hrvatskoj smo otvorili svoju vlastitu tvrtku, otpremili pogon, uložili jako puno sredstava. Međutim, problem je bio da smo ciljali na europsko tržište. Sad, europsko tržište je bilo takvo gdje jednostavno nisu željeli hrvatske proizvode u smislu jer nisu bili proizvedeni u Europskoj uniji, pa je se bilo malo teže probiti i upravo iz tog razloga smo otvorili tvrtku vani, dakle svi znate u Londonu i UK-u, a outsourcali smo proizvodnju u Marseju, odnosno u Francuskoj. Tako da je to bila fantastična stvar, fantastičan potez poslovni, jer jednostavno doslovno preko noći, dakle u nekakvih mjesec dana, smo se toliko proširili jer smo imali sasvim drugačiji pristup tržištu. Ono što nam je bio fokus, a to su mali klijenti i nekakav portfelj klijenata u tvrtci, da imamo što je više moguće malih klijenata umjesto 2 ili 3 veća. I da im pomognemo da razviju svoj vlastiti brand parfema i plasiraju ga uspješno na tržište Europske unije. Eto ono sad što nam se desilo u protekle 2 godine, a to je da smo pokrenuli brand Hrvatska parfemska kuća, dakle Hrvatske parfemske kuće, koji već određeno vrijeme na tržištu u Hrvatskoj prezentira, promovira i konstantno pokušava približiti parfemsku industriju svim ljudima, ne samo onima odabranima ili proizvođačima, nego dakle kompletno svim ljudima koje zanimaju parfemi i kojima možemo dati savjete i korisne informacije. Iz tog razloga, upravo prošle godine u 2020. dakle, otvorili smo i pokrenuli smo pogon, laboratorij i proizvodnju u Hrvatskoj. Nevjerojatna je činjenica da 2 tjedna prije prvog lockdowna smo dobili potvrdu, dakle, odobrenje za rad od Ministarstva zdravstva i 2 tjedna nakon toga je uslijedio lockdown i mi smo bili
šokirani. Dakle, bili smo gotovi. Što sad napraviti? Kako krenuti dalje? Mislim, tek smo počeli. Bilo je, dakle, ogromna investicija u pokretanje, dakle, i proizvodnje laboratorija, i opremanja i svega ostaloga, zapošljavanja tima kompletnog, dakle, ljudi. Međutim, ajde, nekako smo to sve skupa preživjeli i prošlu godinu smo, dobro odradili. Međutim, ove godine nas čekaju jako lijepi projekti, odradili smo jako dobre projekte. I na tome mogu biti zahvalan upravo vama, zbog toga nas podržavate svaki dan i dakle sa portalom koji smo pokrenuli, a nadam se i sa ovim videom, tako da ne zaboravite preplatiti se i kliknuti like, a naravno i komentirati. Dragi moji, ovo je bila jedna vrlo kratka priča o tome kako sam se zapravo počeo baviti sa proizvodnjom parfema i nekakav moj put u kraćim crtama. Ako vas zanima bilo što drugo, slobodno me pitajte. Znate i sami da sam aktivan na društvenim mrežama i na Instagramu i na Facebooku, a naravno možete me pitati ovdje u komentarima. Ne zaboravite se preplatiti. Želim vam ugodan dan i vidimo se do sljedećeg videa. Lijep pozdrav, vaš Tomek.